Medžlis islamske zajednice Puračić u Lukavcu mjesec Rejbul Evel, odnosno mjesec rođenja posljednjeg poslanika Muhameda alejselama, obilježava brojnim aktivnostima na prostoru cijelog Medžlisa. U isti su uključeni svi džemati kao i odjel za brak i mlade. Do sada su mnogim džematima upriličene mnoge mevludske svečanosti, večeri Kur'ana, promocije knjiga. U ovom narednom vremenskom periodu imat ćemo, ako Bog da, mevlud za ovaj naš ženski džemat, zatim ćemo imati predavanje u džematu Bikođe, Hafiz Čajlaković 22. i na kraju kao šlagot svih ovih naših mevludskih dešavanja u Rebiul Evvelu jeste Mevludska akademija koja će biti upriličena ovdje u nedjelju, ako Bog da, 24. u 17. sati. Evo, mi smo se potrudili, vjerujem da će ovo biti lijepa slika poslana i u javnost, a svakako oni koji su u prilici da ovo sve posjećuju će imati lijepu riječ, lijepu rečenicu, da kažu, evo, u korist Medžlisa, ne u korist bilo koje ličnosti, jer je ovo naš zajednički projekat. Mi ćemo to, ako Bog da, u narednom periodu sve više dotjerivati, bogatiti, jeli, sa drugim aktivnostima. Nastojaćemo, ako Bog da, u narednoj godini, ako Bog da, aktualizirati i ovaj segment vjeronauke i oni koji se bave ovim poslom, zatim ovih naših osnovnih i srednjih škola, kako bi imali i omladinu u ovom jednom vrlo bitnom i važnom dijelu kojeg islam zahtjeva i traži od mlađih da se angažiraju, i islam u njima vidi budućnost, vidi one koji će nositi teret svih ovih naših obaveza. Dakle, u nedjelju 24. novembra u Velikoj sali Centra za kulturu će biti održana svečana akademija Muhamede, ti si svjetlo nad svjetlima, u kojoj će učestvovati polaznici Mekteba, učenici Medrese i mreže mladih Medžlisa islamske zajednice Puračić u Lukavcu.